I am living in the southwest of France. Dolazim iz jugozapadnog dela Francuske i ovo je prvi put da sam u Srbiji i nadam se ne posljednji. Unapred se radujem ponovnom dolasku, možda već i ovog leta. Prvi razlog zašto sam ovdje je u stvari prijateljstvo. Upoznao sam momke iz Srbije kada sam bio u Finskoj i oni su nas pozvali ovdje da budemo deo festivala i da vidimo grad. Mislim da je ovo zaista lep grad. Najviše mi se sviđaju okolne planine, reke i predale koje sam video. U nedjelju posle podne pili smo kafu i uživao sam gledajući ljude napolju kako pričaju jedni s drugima i kada sam shvatio da ne ostaju kući nego izlaze napolje. Tu je i festival Limart i sve se dobro odvija. I sada ću pokušati da kažem nešto na srpskom jeziku. Ovdje je sve odlično. Maybe one more time. Ovdje je sve odlično. Došla sam ovdje iz Njemačke na poziv mojih prijatelja koji žive ovdje i zaista sam srećna zbog toga. Grad je vrlo lep jer ima puno zelenila i reku koja teče kroz grad. Zaista smo uživali danas i juče, opuštali se. Ljudi su vrlo prijatni, lako je sa svima uspostaviti komunikaciju. Svidjela nam se i kafa i ukusna hrana. Danas je, nažalost, padala kiša. Sviđa nam se ovaj festival i uživali smo u svemu. Impresionirana sam svim tim raznovrsnim stvarima koje vi ovdje imate, u ne baš tako velikom gradu. Ja dolazim iz Slovenije, iz Begun, pa baš se mi sviđa srpska država. Već sam bila ovdje više vremena, ali ovdje v Prijepolje sam prvi put i trebam da rečem da je ovo najbolj čisto mesto u kojem su bila u Srbiji i to mi se baš puno sviđa. Sviđa mi se ovaj Lim, ova rijeka. Bili smo danas i bili smo tamo in monasteri. Kako to kažete na vaš? Monastir Milošev. Ja, Monastir Milošev. Bilo je baš lijepo. Vidjela sam ovog belog angela koji uvijek da te gleda, tako su nam rekli. Večernji program festivala obeležio je i nastup gradskog hora. Gosti iz Španije priredili su za mnoge nezaboravno izvođenje flamenka.